Evo, kad smo najavljivali cijelo ovo vrijeme, situacija je bila pod kontrolom. Organizacije po terenu, većina, ogromna županijskih organizacija, saborskih zastupnika, svi državni tajnici, svi ministri, apsolutno su cijelo ovo vrijeme bili na strani pobjedničkog domovinskog pokreta, dakle oni koji su osigurali najbolja ostvarenja domovinskog pokreta koje je domovinski pokret ikad postigao. Dakle, samo usporedite 20 sa naših 8 saborskih mandata, jer 8 nije pripadalo domovinskom pokretu i današnjih 12, bez Jurčevića 11, a jednako tako čimbenik vlasti nije mala stvar, oko toga zapravo se svi borimo i tučemo kao političke stranke. I time danas domovinski pokret raspolaže. Ono što je nama plan i program za budući period, dakle, već od danas, kada sam dužan ponoviti na tragu ovoga što je gospodin Mlinarić rekao, prvo se zahvaliti svim članovima stranke, dužnosnicima i zaslanicima ovdje na Saboru koji su izdržali sve silne pritiske, došli ovdje, bili hrabri ljudi i omogućili demokratske izborne procese u domovinskom pokretu. Ja sam taj kao predsjednik stranke koji sam birao tajming, koji sam htio da ovo bude u ovo vrijeme ljeta, znajući pred koja iskušenja dolazimo u narednim mjesecima, gdje su i manje u fokusu, što cijelo vrijeme govorimo nam predsjednički izbori, ali u značajno većem lokalni izbori, i gdje pozivam sada, već danas, očekujući da će nam se svi dobrohotni ljudi unutar domovinskog pokreta priključiti, bez obzira na kojoj su strani bili u ovom unutarstranačkom procesu, i da ćemo zajedno nastaviti dalje. Ukoliko se u kratkim crtama pitate o čemu se ovdje radilo, ovdje se radilo o borbi jedne ideološke struje, dakle one jezgre domovinskog pokreta protiv tehnomenadžera i pokušaja upravljanja domovinskog pokreta. Na taj način, jedan scenarij koji je meni odavno bio jasan, poznat, gledali smo ga u drugim strankama, znali smo da je to ples za jedno ljeto i jednostavno nismo se kao ljudi s integritetom dali manipulirati od strane nekakvih igrača iz Sjene. Pred nama su vrlo veliki izazovi, dakle, i ostvarivanje naših obećanja koje smo dali glasačima domovinskog pokreta, ali i hrvatskim građanima, hrvatskom narodu. Pred nama su vrlo zahtjevni procesi jačanja organizacija na terenu i po prvi put ulazak, prelazak granice RH i jačanje naše strukture u Bosni i Hercegovini i dijaspori. To je nešto što naši ljudi očekuju od nas i to je nešto što izdati nećemo. Jasno, sve ćemo dati od sebe da zadržimo stabilnost vlade, da kroz tu stabilnost budemo na razini zadatka i ostavimo nakon ove 4 godine Hrvatsku boljom državom i boljim društvom nego što je bila kada smo je zatekli pred same izbore i pred naš ulazak u vlast. Ajde, ja vas molim, samo jedan pojam. Doris, možeš ti moderirati. Radiš tvrdi da su napustili sabor zato što nisi htjeli uvrstiti njihov amandman na glasanje. Što se dogodilo? Tako sam vam rekao, dakle, gospodin Radić, od njega ste slušali svašta ovih dana. Ja sam rekao, to je opsjena, iluzionist, slušali ste, zabavili ste se prije jedan dan da će, zamislite teme, vukovarska zaštitarska tvrtka osiguravati ovaj skup. Prije toga smo slušali prije 3 dana kako ima ministre na svojoj strani, kako evo, čuvaju stabilnost vlade, nisu više sa mnom, malo se pojavljuju sa mnom. Ljudi 5 puta izašli pred vas, rekli za koksu, ali očito treba svaki dan ponavljati da bi to takvim destruktivcima, ljudima koji pokušavaju prodati nekakvu priču, da bi im bilo povoljno. Znači, ja sam rekao i u dolasku vamo, miran, savršeno miran, da je ova priča završena prije nego što je počela, da onaj tko je obilazio teren godinama će i dobiti ove izbore, a ne ljudi koji su 5 dana pred izbore po prvi puta se čuli preko telefona ili vidjeli oči u oči sa našim ljudima s terena. Znači, sada nam je tema, nakon svih tih video uradaka, kaznenih prijava, znači sve što je moguće da se našteti i stvori kaos i našteti domovinskom pokretu, sada nam je tema, nije se dozvolilo. Znači, rekao sam vam, prije 2 dana problem je bio tajno glasanje i držanje stranačkih akata koji propisuju da Središnje izborno povjerenstvo je jedino mjerodavno tijelo za provoditi izbore i brojati glasove. To je bilo sporno.
Pa sam sad, netom sad prije rekao da neću više dozvoliti iluziju, da je iluzionist došao do zida, da ćemo raspliniti cijeli balon od sapunice i da ćemo dovesti stvar na konac, suočiti se, neka svi promatraju glasanje. Upravo stoga da danas i sutra i za godinu dana ne bi mogli pričati o scenarijima tipa Branimir Glavaš ili Borbaš ili nekakve situacije koje su se događale u strankama, drugim strankama prije 20. godina. Znači, htjeli smo, dozvolite samo da dovršim situaciju. Htio sam to rasplinuti i to smo napravili i sa demonstracijom snage terena, i sa fotkom danas, i sa mrežnicom, i sa podrškom prilikom objave kandidature. Cijelo to vrijeme gospodin Radić je bio sam. Dvoje, troje istih ljudi je bilo iza njega, objavu je radio u studiju Z1 televizije sam i cijelo vrijeme pokušavao vama prodati priču kako je Domovinski pokret uz njega, kako je on tu maher, kako on sve ima pod kontrolom. Znao je da nema sve pod kontrolom, zato se i ponašao na destruktivan način da nanese maksimalnu štetu Domovinskom pokretu. Kad me pitate o tome zašto su izašli su van zato što su izgubili izbor. Osjetili su da će biti to, dali su jedan prijedlog na glasanje, taj prijedlog nije prošao, znači htjeli su izmijenjati poslovnik za kojega je glasala većina, to je njima bio kidaž da se ustanu i odu glasati. U pozadini ne znamo će imati hrabrosti vam reći, sad im je zasmetalo što je glasanje javno. Znači, do sad im je smetalo što će glasanje biti po statutu i pravilniku o izborima Domovinskog pokreta, a zatražili smo, ponavljam, mišljenje i resornog ministarstva da nam se očituje, koje nam je potvrdilo da opći zakonski akti u državi ne reguliraju unutar stranačke izbore do te razine, da je to stvar unutar stranačkih akata. Unutar stranački akti Domovinskog pokreta koje je radio gospodin Radić i Središnje izborno povjerenstvo koje je izabrano na prijedlog gospodina Radića jednoglasno strane predsjedništva govori samo sljedeće na tu temu. Da je Središnje izborno povjerenstvo ključno tijelo koje provodi izbore i da oni broje glasove. Držeći se zakona, odnosno stranačke regulative, zakonske, za nas obvezujuće, statuta i pravilnika, to je za nas bio jedini mogući scenarij, dakle da se glasa tajno i da Središnje izborno povjerenstvo broji glasove. Kako su u pokušaju i u svojoj nemoći pokušali to osporiti i zavarati trag da će biti pokradeni, jedino što je ostalo nekom ko je transparentan, ko čuva stranku, bilo je predložiti, ok, idemo, otvoren scenarij, svi smo ovdje, svi 103 nas je ovdje bilo, idemo glasati i vidjeti tko kako glasa i tko je taj tko ima većinu. I to sada nije valjalo. I to je sada bila prepreka koja samo potvrđuje sve ovo što sam vam nabrajao i govorio do sada, da je cijelo vrijeme se stvarala iluzija i cijelo vrijeme će se sad stvarati iluzija da se našteti Domovinskom pokretu, međutim, kako sam i rekao, Domovinski pokret je stranka čvrsto sa dvije noge na zemlji, sa svojim svjetonazorom, svojom ideologijom. Nije to uspjelo nikome ranije, neće uspjeti. Zašto mi ste pomili da ne spati sami odabre? Mislite li da će Mario Radić napustiti stranku? 39 izaslanika je ipak otišlo, nije to tako malo. Je li ovo razlog Domovinskog pokreta? Pa ajde vi to gledate iz crnog kuta. Ja bih to rekao ovako, s 25 glasova razlike smo dobili. Znači, 25 glasova imamo više od suprotnog tabla. Jel neko dovodi pobjedu, legitimitet u pitanje? Apsolutno, dakle, ukoliko smo demokratični, ukoliko uvažavamo demokratske procese gdje izađete na igralište, dignemo ruku, ako vas 20, govorimo, znači, kad govorimo na bazi 103, znači, govorimo o 25%. 25% prednosti imamo. Je li to mala pobjeda? Je li to slaba pobjeda? Je li to pobjeda 51-49? Ne, pobjeda je 64-39. Znači, ogromna. Ogromna, jasna poruka o svemu ovome što smo pričali. O njegovom ostanku u Domovinskom pokretu? Za mene nije sporan. Za mene nije sporan i ja evo još jednom pozivam svo članstvo, apsolutno sve je kako treba. Ostanimo zajedno, idemo graditi put dalje, snažna, treća u državi stranka, evo i po recentnim istraživanjima, stranka koja je u vlasti, kuda će ići razuman čovjek u politici, u neizvjesnost, sa gospodinom Radićem ili s bilo kim na margine
političkog spektra u Hrvatskoj. Apsolutno, kogod ima razuma, zna što je put i što mu je činiti. A svi su dobrodošli.